Poštovani gledatelji, lijep pozdrav na početku još jednog izdanja emisije Zdravi bili Dalmacijo. Naši današnji gosti su članovi Splitskog dječjeg zbora Srdelice. A zašto? Zato što su Srdelice snimile novu pjesmu Sretan rođendan, koju će evo premijerno izvesti ovdje u studiju televizije Jadran. Pogledat ćemo i njihov spot za pjesmu Dragi Splite moj i malo pročakulati zašto je dobro biti Srdelica. Nakon toga skoknut ćemo do općine Marina, pogledati kako je tamo protekla ovogodišnja berba maslina, ali ćemo vas isto tako povesti i na splitsku izložbu Prvi hrvatski brod Jadran. Evo, toliko za uvod, ostanite s nama. Najavili u uvodu emisije, naši današnji gosti su Splitski hrvatski dječji zbor Srdelice, zasigurno jedan od najdugovječnijih hrvatskih zborova. Sa tri dame iz tog zbora, tri članice, ćemo malo i porazgovarati prije nego što poslušamo njihovu najnoviju pjesmu Sretan rođendan. A s nama u studiju su Lucija, Domina i Bruna. Dobro nam došle. Nismo vas baš slučajno tako probrali, izabrali smo evo s vama danas porazgovarati jer ste već dugogodišnje članice i puno toga ste prošle sa Srdelicama, ispjevale, proputovale. Lucija, evo kako je to bilo kod tebe? Pa ja sam u Srdelicama od kad pričam skoro, tako da... Tamo... Znači kad si krenula u vrtić onda i u Srdelicu? Da, već kod 10 godina skoro. Aha. Putovali smo, znači svugdje. I lipo je. Nastupali je. I tako? Svakakvi nastupi. Aha, nastupala si kao solistica? Jesam, na Malom Splitu. Ponekad, aha, i u zboru. Što je lakše? Pa,
Lakše je naravno u zboru, zato što ne gleda se samo u tebe, a kad si sam, onda je sve na tebi. A kad si sam, onda ima isto jedan gušt poseban. Ima, naravno. Evo, rekla sam, snimili ste dosta tih pjesama, ova Sretan rođendan, obično kažu pjevači, ova mi je najbolja do sad. Lucija, što bi ti rekla? Ne, imamo mi puno lijepih pisama, a ova nam je draga zato što smo ja i Domino puno pomogle oko toga i oko koreografije. Aha, oko koreografije. Da, tako da jedna od favorita. Aha, Domina, ti si isto odavno već u zboru. Od treće godine. Znači prije u Srdelice nego u vrtić. Da. Dobro, kako si došla u Srdelice i evo kako su tebi te godine u Srdelicama izgledale? Pa biti u Srdelicama je jedno predobro iskustvo i upoznate puno prijatelja, proputujete, imate puno nastupa i tako. Ajmo se mi malo pohvaliti, osim što ste po Hrvatskoj zaista nastupali, ja mislim da nema grada u kojem Srdelice nisu zapjevale, ali ste išli izvan Hrvatske, pa ćete mi sad vas dvije malo pomoći. Znači, otišli ste u Rim, Paris, tako je. Makedonija, aha. Gdje smo živjeli? Bili smo u Austriji. Budimpešta, je li tako? Budimpešta, tako je. Austrija, Makedonija. Je, bi rekli smo Makedonija. I... Pa Crna Gora. Crna Gora. Da. Ja mislim da smo rekli sve. Baš ste toga obišli dosta. Jesu, da. Domina, koji bi ti ovako izdvojila neki nastup ili neku pozornicu koja je tebi onako baš puno draga? Na festivalu Vatroslavskoga u Zagrebu. To mi je jedan vrlo drag nastup, jer sam tamo imala priliku i biti kao među ovim pjevačima. Aha, opa, to je super iskustvo. E, a tu nam je i Bruna, jedna sedmašica. Bruna, ti si isto već odavno u Srdelicama. Da, od koje godine? Od četvrte godine. Od četvrte, a sad ti je koliko? 13? 14. 14. Znači, više si života provela u Srdelicama nego bez Srdelica. Da. Dobro, tebi i sestra Lorena isto pjeva u Srdelicama i mi je pozdravljamo. Ona je sad već srednjoškolka. Kako je pjevat u Srdelicama i što bi mogla poručiti drugoj djeci? Zašto bi im bilo dobro da se pridruže Srdelicama? Pjevat u Srdelicama je predobro iskustvo. Preporučujem svoje djeci da se upišu u dječji zbor Srdelice. Aha. Imaće puno raznih nastupa, poznaće do nove prijatelje i da. Na tim nastupima će do se zabaviti. E, a ja znam da si ti u Srdelicama, osim što pjevaš i tako nastupaš, upoznala i dosta dobrih prijateljica, osim ove dvije. Koja ti je još onako dobra prija iz Srdelica? Najdraži prijatelji iz Srdelica su mi braća Filip i Emanuel. Dvije. Ima li još neka cura? Ma jedna prijateljica koja je išla u zbor ovamo, ta Bekavac Jana Sirišević. Aha, eto vidiš kako ima tu i prija i prijatelja. Lucija, vježbali ste koreografiju. Sad Srdelice, evo posljednjih godina, osim što pjevate, Srdelice i zaplešu gotovo u svaku svoju pjesmu. I to znam da vi starije cure članice osmislite koreografiju. E, kako to izgleda na probama? Evo malo i Domina i Lucija. Kako učite ove mlađe? Pa, mislim, gledamo kakav je tekst i onda na osnovu teksta nekakve korake koje bi svi mogli napraviti, jer Srdelice su pune svih uzrasta, od male dječje koja su još u vrtiću do nas u skoro gotovo osnovnoj školi, tako da gledamo da svi uzrasti mogu napraviti te neke korake. Dobro. I uskladimo ih. Aha, i onda Domina, vidjela sam, snimite se na mobitel, pa to šaljete, je li to tako? Onda kad se smisli koreografija, pa im objašnjamo dio po dio, snimimo im se, pa da oni mogu i kući učiti, a ne samo na probama. Aha, znači u Srdelicama ima djece od tamo 3 godine, 4, pa sve do vas tu kraj osnovne škole. Da. I sad je to došao i taj rastanak, samo ćemo malo o tome sa Srdelicama. Će vam nedostajati Srdelice? A normalno. Pa, navikla sam, tako da bi se čudno kad više ne bude.
Da, da. Dobro, ajmo mi za kraj uputiti poziv, Lucija, svoj djeci koja vole pjevati i misle i da dobro pjevaju, ako i ne pjevaju baš dobro, u srdelicama će sigurno naučiti dobro pjevati, što mogu očekivati u tom smislu? Pa, srdelice će ih sigurno uputiti na pravi put. Uh-huh. Evo, sve si rekla, Domina, što ćemo poručiti budućim srdelicama? Pa da ako imaju želju za pjevanje da dođu u srdelice, jer stvarno dobro će se provesti, bit će jedno predobro iskustvo. Eto, draga djeco, sve ste čuli, a ovu pjesmu Sretan rođendan, bit će to sad po željama, tamo će se vrtit. To sad i na svojim rođendanima možete onako zapjevati. A mi ćemo za kraj razgovora, hvala vam djevojke, mi ćemo za kraj razgovora pogledati legendarnu pjesmu naših srdelica koja na neki način, pa recimo i dječija himna grada Splita koju je svojedobno i turistička zajednica istaknula na svojim stranicama, Dragi Splite moj i srdelice. Voda s kisikom. Snaga prirode. Uf. Prvi odabir za najam vozila. Nova Rentacar.
Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zalizcima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zalizke, poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i sl., može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je Jones za amortizaciju venskog stresa, koji sprječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju. U idućim minutama vodimo vas na izložbu Prvi hrvatski brod Jadran. Izložba Hrvatski školski brod Jadran, matična luka Split 1933-2023 održana je u organizaciji Hrvatskog sabora, Hrvatskog pomorskog muzeja Split i Splitskog muzeja Domovinskog rata, kojom se obilježava 90 godina od uplovljavanja Hrvatskog školskog jedrenjaka Jadran u Splitsku luku. Nabavkom ovog broda, prvog za izobrazbu pomoraca, Hrvatsko pomorsko školstvo izbilo je u prvi plan u odnosu na mnoge druge pomorske sile tog vremena. Tijekom svog aktivnog perioda brod je bio vezan uz pomorska učilišta u Šibeniku, Puli, Divuljama, Dubrovniku i Splitu. Recimo i to da se radi o brodu koji je 1990. odvezen iz svoje matične luke Lora u Splitu u remontnu luku u Tivtu u Crnoj Gori, gdje je protuupravno zadržan i danas, te se očekuje njegov povratak u srce Jadrana, matičnu luku Split. U saboru je održan okrugli stol koji je moderirao saborski zastupnik Andro Krstulović Opara, a u nastavku poslušamo izjave nekih sudionika koji su sudjelovali na okrugom stolu. Ovo izložbu smo napravili povodom 90 godina od uplovljavanja školskog broda Jadran u svoju matičnu luku Split. Od tada do dana otmice on je bio u matičnim lukama u Hrvatskoj. On je simbol hrvatske pomorske baštine, hrvatskog kulturnog identiteta i, rekao bih, hrvatski kulturni identitet u cjelini. Ne samo Jadrana i ljudi koji vole more, nego nas kao države. I potpuno je opravdano zahtijevati, poticati vladu i Ministarstvo vanjskih poslova s naše strane, strane narodnih zastupnika, ali i zaljubljenika u Jadran, da se ustraje u našim opravdanim zahtjevima o povratu ne samo tog simbola i ne samo tog broda, nego razrješavanja kompletnog pitanja sukcesije koje je ostalo otvoreno u ime dobrosusjedstva i daljnjeg kvalitetnog života i suživota na Jadranu. U ime Ministarstva vanjskih poslova mogu izraziti zadovoljstvo organiziranjem ovog okruglog stola ovdje u Hrvatskom saboru i zapravo reći da Ministarstvo vanjskih i europskih poslova ulaže stalne napore da se školski brod Jadran vrati u Hrvatsku, u njegovu matičnu luku u Split, i u tom smislu doista u svim razgovorima i sa visokim predstavnicima Crne Gore i sa, na nižim razinama tema školskog broda Jadran je uvijek prisutna. Ja moram reći da je i naš premijer gospodin Plenković na razgovorima sa predsjednikom, novo izabranim predsjednikom gospodinom Milatovićem, također izrazio očekivanja da se ovo pitanje uskoro riješi u duhu dobrosusjedskih odnosa i da se školski brod Jadran vrati u matičnu luku u Hrvatsku, dakle u Split. Ono što je nama bitno je da se poštuje prije svega ugovor o pitanjima sukcesije, gdje je obuhvaćena i vojna imovina koja se služila i u civilne svrhe, a školski brod Jadran je pitanje identiteta, identitetsko pitanje za Hrvatsku, brod na kojem su se obučavale generacije mornara i naravno ono što je najbitnije, a to će se sasvim sigurno i dalje govoriti na okruglom stolu, a to su fakti, činjenica da u flotnim listama je bio uvijek upisan u hrvatskim lukama, dakle od Dubrovnika, Šibenika, Pule i konačno Lore u Splitu, i u tom smislu naši argumenti su izrazito jake kad govorimo o ovom brodu koji je nažalost 90. je ostao na remontu u Crnoj Gori i temeljem te činjenice nažalost ostao i dalje u crnogorskom
posjedu, što se nadamo se da će se izmijeniti vrlo skoro. Evo, obzirom da je Hrvatski sabor ratificirao 2004. godine Bečki sporazum kojim je ugovor o pitanjima sukcesije stupio na snagu upravo tog u ožujku, dakle 2004. godine, prigodno je da se u Hrvatskom saboru zapravo raspravi o ovom pitanju, ali mi ovo pitanje gledamo i kroz prizmu privrženosti Crne Gore dobrosusjedskim odnosima, što znači i na njihovom putu prema europskim integracijama. U tom smislu ćemo promatrati i ovaj slučaj, ali naravno sva ostala pitanja. Po načelu sukcesije, svi brodovi, odnosno sva vojna sredstva, treba da ostanu tamo na onim mjestima gdje su i do tada bili. Luka baziranja broda Jadran je luka Lora, isto tako kao luka cijele flote je bila u Splitu, a ta flota je sada preseljena u Crnu Goru, sada u stvari više nema. Ona je umrla od stida. Svi brodovi koji su u Hrvatskoj ratnoj mornarici naslijeđeni od 1991. godine, oni dan danas plove i sasvim po ispravnom stanju. Što se tiče školskog broda Jadran, on je senzibilizirao našu javnost, mnoge generacije koje su bile na njemu, one se dan danas sjećaju svih dana, svih napora koje su učinili na tome brodu Jadran, i taj Jadran je učio u svemu tome da vide što bolje samoga čovjeka, sami brod, vrijeme, more i sve te okolnosti da bi što bolje i uspješnije vršili svoju zadaću. I dan danas dobivam masu pisama, masu poziva i zahvaljuju se na svim onim danima koji su bili, kad su ti ljudi bili na Jadranu, koji je mi dao osnovna saznanja o brodu i plovidbi. Ja se nadam da će upravo ovakve aktivnosti ponuditi ta rješenja da taj brod dođe. On je sada ugonjen. Pitanje je da li Crna Gora ima snage i mogućnosti da ga ponovo opremi u operativno stanje. Ako ne može ona, sigurno će to učiniti Hrvatska. I to što prije, to bolje. Učinili, gdje smo pogriješili, kada se više ne možemo očima pogledat. Što smo učinili, sve smo izgubili, a ponos treba ponekad ostavit iza sebe i sve zaboravit. Zato stanimo na kraj na tonima što šute, po ramenima nas tapšu, a iza leđa nam se smiju. Stanimo na kraj u ime naše ljubavi, ona nosi svoje ime i prezime. Ostavit
sve zaboravit. Zato stanimo na kraj u inat onima što šute, po ramenima nas tapšu, a iza leđa nam se smiju. Stanimo na kraj u ime naše ljubavi. Ona nosi svoje ime i prezime. Koga god da sretneš, isto će ti reć, ja sam onaj koji tebe čuva. Ti si bila razlog mojoj sreći, a da vidiš to. Zato stanimo na kraj u inat onima što šute, po ramenima nas tapšu, a iza leđa nam se smiju. Stanimo na kraj u ime naše ljubavi. Ona nosi svoje ime i prezime. Ona nosi svoje ime i prezime. Kako je protekla ovogodišnja berba maslina u općini koja ima čak 4 uljare, doznaćemo u idućim minutama. Idemo u Marinu. Maslina je neobrana. Tradicija u Dalmaciji koja ide s koljena na koljeno, duž generacija. Koliko je ovogodišnji urod bio posljedica ovo ljetne sezone suše? Više smo se raspitali u općini Marini koja broji čak 4 uljare. Koliko su zadovoljni berači, a i uljari, više pogledajte u prilogu. Za Marinu se kaže da je najmaslinarskija hrvatska općina, te se može pohvaliti sa nekoliko nagrađivanih uljara. Koliki je ovogodišnji urod maslina? Saznali smo u jednoj od marinskih uljara. Mi smo zadovoljni, ali urod je daleko od onoga prijašnjega, od prošle godine. Znači, cirka smo negdje 50%, 60% od prošle godine. Je li ipak na to utjecala ovogodišnja suša ili neki drugi uvjeti? Sigurno da je utjecala suša, s obzirom na vremenske neprilike. U četvrtom mjesecu kad je bilo oprašivanje, bilo je previše kiše i to se odrazilo na ovogodišnji urod. I isto tako veliki je uzrok tome što je prošle godine prerodila. Tako da maslina ako prerodi ove godine ne može da opet dati isto kao i prošle godine. Jel? A možemo li onda pričati, jeste li zadovoljni s postotkom ulja unutar maslinovog ulja ove godine? Koliko je terenu? Za razliku od prošle godine nije nikom ispod 10%, što znači da je bolje nego prošle godine. Od 10 pa gore. Hoće li takva berba utjecati na korekciju cijena, naročito u ovoj inflacijskoj eri? Obzirom da znam kakva je situacija na Mediteranu, Španjolska je jako loše, Grčka je jako loše, ovdje kod nas isto nema, sigurno da će cijene ulja skočiti, sigurno. A korigiraju li se cijene prerađivanja ulja? Sigurno i normalno, kako repromaterijal raste, isto tako raste i cijena prerade. Kod nas je prerada 0,25 i mislim da je isto tako i na drugim uljarama. Također ste poznati po tome da isti urod i berbu i čitavog dana, istog dana i prerađujete. Držite li se i dalje tog mota? Koliko god je moguće, ako ljudi ne falivaju kile, ja se držim toga s obzirom da su to dvije najveće uljare. A isto tako ove godine imamo jednu novost, to je da isplaćujemo ljudima ulje odmah. Što znači onaj ko ostavi ulje na uljari, u roku 24 sata dobije novac na račun. Općina Marina nosi duboko urezanu tradiciju maslinarstva. S
svoj ponos izrazio i načelnik općine koji podsjeća koliko je bitna poljoprivreda. 2 milijuna stabala na području cijele općine Marina i mislim da smo jedna od najmaslinarskih općina u Hrvatskoj. A ponosni smo sigurno na jednu kvalitetu našeg ulja domaćega maslinova, 99% oblica. I ove godine, evo, vidjeli ste sami, maslina se počela malo ranije brat zbog uboda mušice. Evo, ljudi su intenzivno u maslinicima, baš ovo sada vrijeme. I 4 uljare na našem području kazivaju puno. Tako da sugeriramo udruživanje svih onih koji su mjerodavni i posebno prerađivača, vlasnika uljara sa OPG-ovima, tako da i po pitanju europskih fondova, svega onoga gdje se može izvući neka korist, neki novac za unapređenje maslinarstva na području cijele Marine. A kad kažemo da je maslina jednako dobro rađa i u priobalnom dijelu i u ovome zaobalnom gdje su vrsine, Gustina, Pozorac, Najevi, pa sve do Blizne Gornje gdje je sve više i više rodnost i bolja i kvalitetnija maslina u samom kontinentu. Možemo li zaključiti kako ekstra djevičansko maslinovo ulje zapravo vaš brand pečat turizmu i općenito općini Marini? Pa sigurno da je, turizam i poljoprivreda idu jedno uz drugo, a posebno i ovi naši OPG-ovci koji su dobili puno nagrada na takmičenjima, tako da zapravo možemo kazati da smo jedni od najjačih i proizvođača maslinova ulja i jedni od najboljih što se tiče kvalitete ekstra djevičanskog maslinova ulja na području cijele Dalmacije. Gospođa Anka je od malena u maslinicima. Kako osim puste priče izgleda berba masline po maslinu dok puše vjetar ili sunce grije, podijelila je svoje iskustvo. A čitavog uroda i maslinovog ulja ne bi bilo bez vrijednih berača masline. Dugogodišnja beračica maslina nam je podijelila kako to zapravo izgleda na terenu. Dobar dan, gospođo Anka. Dobar dan. Koliko dugo berete masline? Pa, otkad znam za se. Eto. Kad si bija mali, odmah bi ti dali mali sić, idemo. Ako je osobito malo da pune vitra, moraš, jer naići ovce pa će pokupiti. Moraš. Eto, sad ipak maslina bolje rađala je, a onda malo se slabije do nje i držalo. Je li teško ubrati maslinu? Koliko vam oduzme dnevno? Je li teško? Teško što se tiče, nije, ako imaš volje. Ako imaš volje, treba ima volje, a ideš ujutro kad nije rosa na njoj i onda bereš dok te volja. Eto, ja na primjer berem ujutro, dođem oko 9 sati i večer berem do pridmraka. Je li pada interes mladih osoba za berbom maslina? E, to ćemo kazati da je to slabo. Ima, ali brojimo na prste. Masline s marinskih terena uzgajaju se, prerađuju i konzumiraju po recepturi koja se naraštajima usavršavala. Tu je čitavi tehnološki postupak. E, za to smo se malo informirali kako funkcionira i koliko se isplati baviti proizvodnjom. Beremo, znači, u masliniku i odmah nakon dan, dva nosimo ulje na preradu. Koliko imate svoga ulja ove godine? Ove godine će imati oko 100 litara. I koliko će vam se to isplati? Ha, tu je na nuli. Na nuli. Jer se isplati bavi sa maslinovim uljem? A isplati se sigurno ko ima velike količine. Ulje dobiveno iz plodova masline proizvodi se isključivo hladnom preradom. Kao što vidite, u punom je jeku i do zadnje kapi iz masline. U Hrvatskoj u tek rijetkim suvenirnicama i kvalitetnim restoranima postalo je rijetko snaći ovako ekstra djevičansko ulje. Ekstra djevičansko ulje sve se teže pronalazi, a još rjeđe proizvodi. Hvala općini Marini i 4 uljare koje proizvode ovo vrhunsku kapljicu svetog maslinovog ulja. Kad budim se
prije svitanja. Još jedan novi dan, a ista pitanja. Prelistat ću sjećanja ko stare novine, a boli me. Više je ne sanjam, svima slagat ću, al njene tragove sobom nosit ću. Mogao bi pobjediti uz njene molitve i utjehe. I zovem prijatelje moje, sa mnom dočekajte dan. Tuga došla je po svoje, al bez nje ja ne mogu sam. A bez nje ja ne mogu sam. Više je ne sanjam, svima slagat ću, al njene tragove sobom nosit ću. Mogao bih pobjediti uz njene molitve i utjehe. I zovem prijatelje moje, sa mnom dočekajte dan. Tuga došla je po svoje, a bez nje ja ne mogu sam. I zovem prijatelje moje, sa mnom dočekajte dan. Tuga došla je po svoje, a bez nje ja ne mogu sam. A bez nje ja ne mogu sam. Još koliko dugih noći, koliko svitanja. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti, lijep pozdrav!